Glava peta. I kad ko zgriješi što čuje kletvu, i bude joj svjedok, i vidjevši ili čuvši pa ne kaže, nosit će svoje bezakonje. Ili kad se ko dotakne nečiste stvari, strva od nečiste zvjerke, ili strva od nečista živinčeta, ili strva od nečiste životinje koja gmiže, ako i u neznanju učini, ipak će se oskvrniti i bit će kriv. Ili kad se dotakne nečistoće čovječije, bila nečistota njegova kaka mu drago, kojom se oskvrni, znajući ili ne znajući, kriv je. Ili kad se ko zakune govoreći svojim ustima da će učiniti što zlo ili dobro, a za koju god stvar za koju čovjek govori zaklinjući se, znao ili ne znao, kriv je za jednu od tih stvari. Kad bude kriv za koju od tih stvari, neka prizna grijeh svoj. I neka dovede na žrtvu Gospodu za grijeh što je zgriješio žensko od sitne stoke, jagnje ili jare za grijeh. I svećenik će ga očistiti od grijeha njegova. Ako li ne bi mogao prinijeti jagnjeta ili jareta, onda neka donese na žrtvu Gospodu za prijestup kojim je zgriješio dvije grlice ili dva golubića, jedno na žrtvu za grijeh, a drugo na žrtvu paljenicu. Neka donese svećeniku, a on neka prinese prvo ono što je za grijeh i noktom neka mu zasječe glavu k šiji, ali da ne razdvoji. I krvlju od žrtve za grijeh neka pokropi strane oltaru. A što ostane krvi, neka se iscijedi na podnožje oltaru. To je žrtva za grijeh, a od drugoga neka učini žrtvu paljenicu po običaju. Tako će ga očistiti svećenik od grijeha njegova koji je učinio i oprostit će mu se. Ako li ne bi mogao prinijeti ni dvije grlice ili dva golubića, onda neka za žrtvu zato što je zgriješio donese desetinu efe bijeloga brašna da bude žrtva za grijeh i neka ne dodaje ulja i ne meče kada jer je žrtva za grijeh. I kad donese k svećeniku, neka uzme svećenik punu šaku za spomen njezin i neka zapali na oltaru pored žrtve ognjene Gospodu. To je žrtva za grijeh. I očistit će ga svećenik od grijeha kojim se ogriješio, učem god od ovoga i oprostit će mu se. A ostatak će biti svećeniku kao od dara. I opet reče Gospod Mojsiju govoreći, ko se prevari, te se ogriješi nehotice o stvari posvećene Gospodu, neka prinese na žrtvu Gospodu za prijestup svoj ovna zdrava s cijenom, kojim ti precijeniš svetu stvar na sikle srebrne, po siklima svetim prema prijestupu. I tako koliko se ogriješio o svetu stvar, neka naknadi i na to još neka dometne peti dio i neka dade svećeniku. A svećenik će ga očistiti ovnom prinesenim na žrtvu za prijestup i oprostit će mu se. Ko zgriješi i učini što god što je Gospod zabranio da se ne učini, ako i nije znao, ipak je kriv i nosit će svoje bezakonje. Neka dovede k svećeniku ovna zdrava s cijenom kojom precijeniš prijestup i očistit će ga svećenik od grijeha njegova koji je učinio neznajući i oprostit će mu se. Prijestup je, zgriješio je Gospodu.